kućice koje su lani u povijesnu jezgru dovele ne samo mladost, nego i one malo starije, i ove godine će biti na Stradunu. A kako ne valja popravljati ono što nije pokvareno, i prijevoz prema kućicama ići će kao i lani uz par novosti. Besplatnim autobusima u popodnevnim satima plus besplatnom linijom iz Gruža, znači autobusnog kolodvora preko place u Gružu i parka do Pila cijelo vrijeme, znači non stop, i sa taksistima koji će voziti za 12,6 kuna. A u vrijeme adventa i darivanja novosti ima još. Znači ove godine će biti prevoz znatno dostupniji nego prethodnih godina, znatno veći parking u Ružu, to potpuno besplatni, i plus taksi nikad povoljniji za Dubrovčane. Očekujem da ćemo svi doći 19. studenoga na koncert Kolonije, da će prekrasan biti grad. Dogovorili smo sve sa Ministarstvom kulture, ja bih zahvalio još jedan put i ministru kulture i gospodinu Zdrupkoviću. Nije to kompromis, to je za Dubrovnik najbolje rješenje. Po svemu sudeći, i ove godine svi putevi će voditi na Stradun.